Dobro vam večer, draga publiko. Cijenjeni ravnatelju, poštovani učitelji, dragi djelatnici, roditelji i gosti, voljeni naši prijatelji, učenici, sve vas srdačno pozdravljamo na kraju još jedne nastavne godine. Možemo s ponosom reći da je ova godina zaista bila jedna od uspješnijih i zato je i ovaj dan škole poseban dan. Proslavit ćemo zajedno rezultate naših učenika i učitelja. Oni su nam pripremili i bogat večerašnji program u kojem ćemo zasigurno uživati. Polaznice velikog zbora s voditeljicom Mirjanom Horvat pozdravljamo s jednom prijateljskom dobrodošlicom. Poslušajmo ih. Odgovor. 6 puta 9 je 54. Bravo, Igore, na tebe se uvijek
moglo osloniti. Mogao je i najći gospodin ravnatelj, pa bi vaše neznanje bilo bruka za mene i za vas. Slobodno! Dobar dan, gospodična učiteljica. Učiteljici iz prvog klasa da je požurno, pa vas molimo da dođete vidjeti što ćemo učiniti. Dobro, dobro, sad ću ja. No, djeco, vi nastavite vježbati tablicu množenja, jer to niste naučili. A ti, Igore, pripazi na red i zapiši na ploču sve koji bi radili red. A u ostalom, možeš ih i malo propitivati. Vidim da si ti to dobro naučio. Dobre, moram ti ja, ajde mogu i dođu. U ostalom, možeš ih i malo propitivati. Vidim da si ti to dobro naučio. Vi ste jedni obični, zavidni maraci. Nemrete podneći da učiteljica pali Igora. A da znate, ja sam gošćare bila na paši s kravami. Knjiga moja bila gruke i vučio se. Je, ja sam ga bila prošli tijen kak stajte kako pokopala kuruzu. Evo ti još malo je tablica noži. Pogubo i dalje. Ja sam ti kad te dječnica moraju braniti. Dakle, sad i tebe moramo zapisati. Kad se toga grlje ponašati. Služi, babo, obično, ti moraš djelati da god dođeš. Pa ćemo učiteljici ljubimec, ona nata meni prst stigla. Ali ja ti bih pokazal koga biš ti zapisala. Thank you.
zanimljivo. Najbolje će svijet opjevati polaznici maloga zbora. Sa svojom suvoditeljicom Miljanom Borban pripremili pjesme Ho ho ho, ha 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 i smijeh nije grijeh. Thank you.
ti u školi? Voliš li ti učitelje? Pa dobri su, sam mislim da ne znaju baš mnogo. Pa svaki sat nas nešto pitaju. Istina, ali čovjek uči dok je živ. O potrazi za znanjem svjedoči i sljedeći igrokaz. Pripremili su ga polaznici dodatne nastave i dramske skupine iz hrvatskog jezika sa svojim učiteljicama Ivanom Kračec i Željkom Meštrović Krupa. Jednoga dana, jedan se peti razred probudio potpuno, oprostite, ali ja ovo moram reći đačkim rječnikom, glupa. Da, dobro ste čuli. Cijeli je razred postao jednostavno tu. Ništa više nisu znali, a ono malo znanja što im je ostalo, potpuno se pomiješalo. Nitko se na cijeloj školi nije mogao načuditi količini bisera u tome razredu. Pogotovo jer su prije bili strašno pametni. Uostalom, što se uopće može poduzeti kad odjednom zaboravite sve što ste znali i postanete glupovi? Imate li vi kakvu ideju? Molim, nemate. Onda ćemo pustiti priču da se sama ispriča. Ljudi moji, ja više ne mogu ovako. Jutros moja učiteljica pitala što su prilozi, a ja sam počeo nabrati. Krumpir, riža, testenina, povrće, svi su mi se smijali. I onda sam još pitao, moram li baš svaki sat gasiti žvakaču? Zamislite samo, ne baciti, nego gasiti. Znam, i ja sam ti se smijala, ali sam onda skoro zaplakala od muke kad me učiteljica pitala zagorske proizvode, a ja sam mi rekla da je Zagora poznata po proizvodnji ovčjeg meda. Kakav ovčji med? Nikad neću biti lesnica, nikad. Kako ću biti lesnica kad sam danas na prirodi rekla da je fotosinteza upala slijepova crijeva? Ali što nam se to događa? Zašto više ništa ne znam? Mene je profesor geografije pitala gdje je Amazona, a ja sam joj objasnila da izvira u Južnoj Americi, ide tamo ravno dalje, ide do Afrike, tamo se dobro neko more. Rekla mi da će mi dobiti rad biti ovogodišnje more. Ne znam kako je vama društvo, ali meni se sve ovo baš sviđa. Mislim, ne razmišljam uopće o tome. I to je tako sve super. Mislim, sve to. Što sam vam htjela reći? Joj da, ja ću leti zasigurno živati. Slikat ću ove galebe po matnicu. Ima ih stvarno puno. Misliš vrapce, one ptice koje nose maslinove vrančice u ustima, kao simbol mira. Vrapci, ti vrapce ljudi. Ne možemo više ovako, moramo nešto poduzeti. Tako je, stvarno moramo nešto poduzeti. Moramo ponovno postati najpametniji razred na školi. U pravu, a što točno trebamo poduzeti? Možda moramo... Znam, otići u trgovinu. Joj, što si smiješan i što ćemo u trgovini tražiti znanje po policama? Pa da, mislim, možda se znanje stvarno može kupiti. Uđeš u trgovinu i lijepo kažeš. Molim vas kilo znanja ili kilometar znanja. Kako se već ono mjeri? Ne mogu vjerovati kolike ste svi neznalice. Ne mogu vjerovati da ne znate da se znanje traži kod automehaničara. Kako, moramo naći automehaničara. Oće nam sigurno pomoći. Čekajte! Zdravlja! Zdravlja! Što sam vam htjela reći? Nećemo ići u trgovinu, idi kao to mehaničar. Moramo sami pronaći svoje znanje, ali ne smemo imati nikakav plan. Krenut ćemo, pa ćemo vidjeti kako ćemo stići. Sigurno sam da ćemo naći svoje znanje negdje uz, na nekakvoj cesti. Eto, su ti pametna, da sam moja pametna kao ti. Tako je, ovo je najpametnije što smo do sada čuli. Idemo na put! Idemo tražiti znanje!
Mario, hej! Kamo ono, idemo u Finsku? Ne, idemo u Špičkovinu! Hej, društvo, stanite! Idemo u Finsku ili Špičkovinu! I tako je naš peti razred krenuo u potragu za znanjem i našli su ga. Pa samo se šalim, da su ga odmah našli ove igre kad bi završio, ja bi ostao bez posla. Dakle, naši petaši su dugo tražili svoje znanje, zaljubivali su ispod svakog kamena, zapitivali ptice koje su im letjele nad glavama, pokušali su čak razgovarati s vjetrom, ali ga nisu uspjeli uhvatiti. Putem su naišli na crven kapicu, koja se po ko zna koji put putila k svoj baki, ali ni ona nije srela nikakvo znanje. Ona ih je pitala jesu li bute naišli na kakvog vuka, a oni su odgovorili da ne znaju kako vukovi izgledaju. A onda... Dobar dan, došli ste što sve tamo, ali moram vam sve što pitati. Samo me nemojte dugo gnjaviti. Vidite da radim, što trebate? Zanima vas, jeste li možda vidjeli znanje? Znanje? Naravno da jesam. Dakle? Što dakle? Pa gdje je znanje? Ma dajte, družbo, opustite se, sjedite. Malo ćemo se zabaviti, a onda ću vam reći gdje ćete naći svoje znanje. Bez žurbe, molim vas, imamo vremena. Neka znanje čeka. Uostalom, kome je potrebno znanje? Koga je briga za tablicu množenja, priloge, Ameriku ili Afriku? Samo vi sjedite i uživajte. Bit će vam sasvim lijepo. Eto, nije li vam lijepo? Uživajte! Thank you.
Kreativni su nam i naši najmlađi učenici, prvašići. Oni već znaju engleski jezik, i to ne samo govoriti, nego i pjevati. Poslušajmo što su uvježbali s učiteljicom Ivom Šteta. Thank you.
Večerašnja je priredba samo mali dio onoga što se u školi događa. Ona je godina obilježena brojnim novitetima. Družili smo se s brojnim gostima i snimili brojne intervjue. Naša je novinarska grupa s učiteljicom Ivanom Kranjčec izdvojila neke od poruka naših posjetitelja. Poslušajte što misle o školi i što nam svima poručuju. Da se bave sportom, jer sport je svakako odlična stvar s kojom ne mogu pogriješiti, nebitno to bilo profesionalno ili amaterski. Mislim da je to jako važno i za zdravlje, a i zbog druženja, naučiš se disciplini, naučiš se cijeniti neke stvari u životu. I mislim da sa sportom niko ne može pogriješiti. Što poručujete svojim predstavčanima? Pa to da, evo ga, kad im neka predstava ili neki program dođe izvana u njihovo mjesto, da ga posjete, da ga prate, jer znam koliko zapravo ljudi ostaje doma zatvoreno pred nekim televizijskim sapunicama, serijama, koje zapravo nikomu ne budu pobjegli, i ako ste pripustili jednu epizodu, ništa tako velikoga se ne bude dogodilo, ako gledate sutra novu bez one današnje, a kazalište je danas tu kod vas, koncert je danas tu kod vas, i Kozmer Kabel, poručujem svim mojim sumještanima, kada se nešto događa u vašoj sredini, dođite i budite uz nas. Imate li koji savjet za nas u ovo adventsko vrijeme? Da budete sretni. Da gledajte razlogi u svojoj sreći i da se nikada ne obesrati u srcu. Volio bih da svatko od vas uvijek osjeća jedna lijepo što postoji. Imate li koji savjet za našu radijsku adventsku grupu? Pa samo ustrajte u tome, evo, ja redovito slušam vaše misli koje vi realizirate za naš zagorski radio i zaista vam na tome čestitam i želim puno uspjeha i naravno pozivam da, eto, ako se želite baviti i novinarskom, tehničarstvom, voditeljstvom, da ustrajete na tome, nemojte odustati ako dođu nekakve prepreke, samo hrabro krenite dalje. Moj savjet je bio kad radite nešto da se dobro pripremite. Najbolji program je onaj koji zvuči kao da je improviziran, a jako dobro pripremi. Meni je danas bilo prvo vrlo ugodno u ovoj sredini, bio sam ugodno iznenađen i brojkom ljudi koja se odazvala i na ovaj skup večeras. Ugodna sredina i ugodni ljudi, ono što ljudi mogu predložiti, to neka se drže dati zajedno. Pitanje zajedničko, pitanje obitelje, nešto na čemu počiva svako društvo. Obitelje, temeljna nositeljica, jedne zajednice jednog društva, a onda nakon obitelji da se te obitelji međusobno druže i budu skupa. Pa mi obično volimo završiti intervju sa nekom porukom, pa imate li neku poruku za naše učenike? Puno pitanja takvih imate. Poruka je zapravo, nemojte nikad prestati učiti i nemojte prestati biti znatiželjni. Uvijek otkrivajte nove stvari i budite spremni i otvoreni za promjene. Volio bih iskoristiti tu priliku da budete i poruku našim Zagorcima, neke ćete upoznati, odnosno svesti sad ovih dana, poslije što u Hrvatskoj neke možda nećete, ali će vas čuti. Pa mislim da ste upravo da je ovo srca Zagorja, ali koliko vidim tehnološku naprednost u ovoj školi, u besplatnom, nerovačkom, mislim da nije samo srce Zagorje postaje i pamet Zagorje. I to vam čestitam, želim da mladi naraštaj ne stare i da budu puno napredniji smo u dni. Ja kad sam više tu u školu, u Dore Zbrega, bos, možda još bilo šutno na cesta, bilo su i rupe po cesti, tako. A danas, hvala Bogu, imate asfalt, hvala Bogu, imate tu tehnologiju, možete usavršavati, nemojte kod toga stati. Budite primjer svijetu. Morate to. Ja mogu reći da nisam bila nikad u ovakvu školu osnovnoj i da je stvarno tako osvježenje i mislim da su, kad se vratim u Rijeku, pozvati neke ravnatelje osnovne škole na zdrave izvjetljstvo svijetu da vide što je sve moguće napraviti. Stvarno,
pošto mogu reći o ovoj osnovnoj školi, totalno me iznenadila, oduševljen sam. Malo stvari me u životu može oduševljiti, ali ovo je stvarno oduševilo. I kak nisam baš volio ići u školu dok sam ja razmišljao, tak sad razmišljam da možda malo opet. Da, evo recimo, ono, dođe ti želje da opet ideš u školu. Ja se osjećam povlašteno. Znači, ja sam prije 2 godine bio ovdje na projektu. Imao sam tu veliku sreću da Hrvatska odlička komora i osobno budemo puno upravo prvom podnosom u mjestu. Ja se osjećam dio vas. Ja sam ponosan. Radili ste naše škole, možete nam pisati to iskustvo? To mi je bilo, to mi je bio jedan jako drag period života. Ja sam tu upoznao velik zapravo broj dragih ljudi s kojima se danas čujem, neki ljudi su jednako vaši profesori, neki su bili vaši profesori, kao što je recimo Marko Vuković, Jasminka, Branka Žigman i sa ravnateljem Zdenkom Kubeščakom, a i učenici moram priznati da su mi se podvukli pod kožu, bilo mi jako zapravo jako veselo, jako drago raditi. Što sada mislite o našoj školi? Svaki put kad dođem, što moram priznati nije jako često, ali najmanje jednom godišnje, vidim da škola raste, da raste u smislu da se razvija, da je stalno nešto novo, da je stalno nešto bolje, novo uređeno, poput ovog studija, dvorane, meteorološke stanice, što je lijepo i bitno. Tako da je moje mišljenje jako pozitivno u školi, u nekim učenicima i djelatnicima. Što biste savjetovali našim učenicima? Savjetovao bih nešto slično kao što sam spomenuo na predavanju, da se što više igraju vani, a manje na svojim mobitelima i računalima, tako da promatraju prirodu oko sebe, da u školi budu vrijedni, da uzmu sve što im se nudi, jer to je sve kod nas besplatno slobodno znanje i lako dostupno, dok vani nije svugdje tako, a znanje je nešto što vam kasnije niko ne može više uzeti, kad bi to jedno nešto naučite, i to može samo dobro doći u životu. I da se družite s prijateljima, da općenito budete društveni bića, više prema ljudima, manje je bilo mogu trebati računalo. Dana publiko, razmislite o ovom. Radosti smo zbog svih poruka, zbog svih poslika. Čati, zbog ocjena. Radujemo se i uz Loru Kočić i recitaciju Veseo budi koje je pripremila s učiteljicom Višnjom, te uz veliki spor i odu radosti. Veseo budi, svugdje na ovom svijetu, uvijek je nešto u pokretu i posuda se zbiva nešto svećano. Svakog se dana događa proslava jedna od brojnih ljepota, kao što je rođendan malog mrava. Prvi let ptiće u proljeće rano i protiv mrazlička krepluta. Sve se to slavi. Zato svrati, nipošto nema izostati. Čitanje život je jedna velika radost, a ti si počasni gost. Prisustuj otvaranju novoga mjesta, plesu oblaka što lete u visine, večernje pojavi zvijezda. Raduj se dobrim tijelima, što čine djeca i ljudi, i veseo budi. Thank you.
prava dobro. Hvala vam na pažnji. Reč prepuštamo našem ravnatelju, gospodinu Zdenku Kobeškepu. Dobro večer svima. Evo, ja bih vas pozvao, budući da ima dovoljno slobodnog mjesta, da se još sjednete ovdje, vi koji stojite sa strane. I da evo, u jednoj opuštenoj atmosferi pokušamo staviti ne točku, nego dvotočku na kraj 2017-2018 nastavne godine, školske kraje iz prvog ovdje. No prije svega velika mi je radost, zadovoljstvo i čast pozdraviti naše dragi goste koji su evo došli ovdje u Prestovecu Evovički i ovaj kraj koji mi je od milja, ali ne bez razloga zovemo srce zavrje. Pa molim vas, topli pljesma pozdravimo zamjenika načelnika općine Bedekovčine, gospodina Ranka Buzmjaka. Dobro pozdravljam ravnatelja osnovne škole Bedekovčine, gospodina Ivana Paradija. Ravnateljicu odjela doma Bedekovčina, gospođu Tamara Kutarski. Ravnateljicu dječjeg vrtića Bedekovčina, gospođu Klementinu Komočec, njezine djelatnice. Da mi je radost pozdraviti ovdje s nama naše prijatelje iz Pricewaterhouse grupe Hrvatska, najveće revizorske kuće na svijetu, gospođu Branko Resler, gospođu Tanju, gospodina Kruna iz Pricewaterhouse grupe Svijetanova. Toplo pozdravljam i sve ostale goste koji su nam evo pristigli u školu, a koji su se razmjestili uz Republike, a posebno ću se referirati na njih evo, pri kraju ovog mojeg kratkog danas obraćanja. Dakle, došli smo do kraja jedne nastavne godine koja je bila u mnogom pogledu izazovna. I red je da onda se malo osvrnemo unatrag što smo to radili, i pokušamo izdvojiti barem neke bitne momente koji su nas nadahnjivali i ispunjavali radošću i ponosom tijekom ove godine, a na kojima ćemo graditi zalog budućnosti za generacije koje dođu. Evo, ja ću zamoliti gospodina Dejana da me prati, a vi ćete isto tako moći pratiti na ovoj prezentaciji što zapravo mi želimo ovom trenutku izdvojiti. Za školu koja ima 209 učenika, od kojih je 18 u područnoj školi Orehovice. Od tih 209 učenika, gotovo svi su sudjelovali na raznim školskim natjecanjima, smotrama i izložbama, neovisno od toga što evo, su neki u razrednoj nastavi, neki u predmetnoj nastavi, i neovisno od toga što zapravo je to, možemo reći, dodatna obaveza za sve učitelje i učenike na onu redovnu nastavu, izbornu nastavu koju imaju tijekom godine i zaduženja koje izlaze iz toga. Pa evo, zahvaljujem svima onima, a ovdje smo izdvojili kolegice, kolege i učenike koji su predstavili školu na županijskoj razini, na međužupanijskoj razini, na državnoj razini i na međunarodnoj razini. Pa evo, ako bi se vratili natrag, vidjeli bi da je to prije svega u ingerenciji Agencije za obrazovanje na području informatike, matematike, literana, tehničke kulture, vjeronauka, hrvatskog jezika, Crvenog križa, učeničkog zadrugarstva i tjelesne i zdravstvene kulture. Riječ je o prvim, drugim, trećim, četvrtim mjestima. Svi zaslužuju jedan dobar i veliki pljesak. Vjerujem da ste pratili na
naše web stranice koje su se u nekim danima dizale i do 1000 posjeta dnevno. A ako govorimo o unificiranim posjetama, znači ako se netko više puta prijavio na našu web stranicu i gledao brojene samo jedan puta. To znači ako imamo 209 učenika, neki su i braća i sestra, znači teoretski 150 obitelji, bilo bi 150 da svaki dan gledaju 150 posjeta. To znači da se vi, dragi prijatelji, pratite bez obzira gdje se nalazi. Osim toga, postoje natjecanje smotre izložbe koje uopće nisu pod ingerencijom agencije i koje se zapravo ne plaćaju dodatno. Čak se niti za dnevnice ne može dobiti za putne troškove, a naši učitelji su uključivali i u natjecanje i čitanje nagla, čitanje za zvijezda, pjesničku manifestaciju Antona Mihajlovića, pjesničku manifestaciju moje majici, zatim manifestaciju Haiku Kremovile, Matfest, radioamaterizam, natjecanje koje je održano u daleko, možemo reći, Osijeku, gdje su osvojili isto tako drugo mjesto činjenice. Država, robotika, gdje su na međunarodnom natjecanju osvojili peto mjesto, a na regionalnom prvo mjesto, tako. I isto tako matematičko natjecanje Klokan bez granica koje je ovdje podcrtano iz jednostavnog razloga. Naime, na svim tim natjecanjima učenici su dobivali svoje nagrade i priznanje, a ovdje nekako je došlo sad u zadnji čas, pa koristim priliku da pred svima vama, evo zahvalim, prije svega učiteljici Ani Pavetić, ali i učenicima koje sad redom pozivam da dođu ovamo, a to su Ivan Dačnik, Patrik Boroš, Marko Meštović, Lovro Tešek i Karlo Pavetić. Pa evo, dečki, dođite malo bliže da vam predamo vaše naredbe. Pa... što se dogodilo? Svih njih tu je jedino prisutan Karlo Pavetić. Znate zašto? Zato jer ti učenici već sad ovog trenutka su otišli na trening. Jer su, osim što su dakle aktivni u školi, aktivni i u brojnim izvan školskim aktivnostima, a zapravo većina njih trenira rukometu, rukometu, rukometu i netočina. Ali ja bi ovdje mladog gospodina Karla Pavetića, baš evo ga, malo nešto priupite, on to nije znao da ću ga ja pitati. Naime, on je jedinstven u našoj školi. Ajde, kao da ćete pitati ti mi reci, gdje tebe ljepši, doma ili škola? Škola. A zašto? Zato imam prijatelja i ljepšu. Dakle, to je stvarno učenik koji sigurno više vremena dnevno, kad ti dalje svjetlo, provede u školi nego li doma. I to nije kurtoazija, bi to rekao tako, bez veze, nego vi to svi vjerojatno znate, nije mi čudo da je tako uspješan, jedan veliki pljesak i naravno teške, komplicirane zadatke u Pythonu na robotici i to je dečko koji je rušio stupove na natjecanju u Osijeku tako da su se državnom povjerenstvu iznenadili da su uspjeli složiti i razoriti veliku antenu, dakle 12 metarsku za koliko od sekundi. To sam došlo na sjećam. U svakom slučaju... 12 sekundi, jedan veliki pjesak cijelu je sjećam. Dakle, kad se nabraja ovih 10 područja, red je da ovom prilikom zahvalimo i našim dragim učiteljima i učiteljicama, kolegicama i kolegama koji su ugradili poseban put. Naime, svi smo mi svjesni da ono što se radi na redovnoj nastavi nikada nije dovoljno čak niti da se prođe sa školskog natjecanja na županijsku. A posebno za ostvariti uspjeh na županijskoj razini natjecanja, a onda još doći na državnu razinu na kojoj su bili neki naši učitelji i učiteljice sa svojim djecima. Pa evo, ja bih redom pozvao i prozvao, a vi ih nagradite pljeskom, Kristinu Hulja. Thank you.
Naime, znali su svjetskog nogometnog prvenstva, nisam baš sigurno da će svi to jednako pozorno pratiti, a znam da će se htjeti nakon ove nastavne godine opustiti, jer ovo je samo sitnica za opuštenje. Dakle, to se više nije moje privatno mišljenje, ali kada područna škola
dobije nagradu kao najljepša škola u Vrbicu. I kada iz godine u godinu povjerenstvo državne razine dolazi u tu školu provjeravajući da li je to doista opravdano i svake godine ostane zadivljeno jer nikad nije isto, uvijek je nešto novo. Kada nam je zapravo škola postala jedan ogledni primjer muzeja koji čuva i starine, ali gleda i u budućnost, onda doista vrijedi zahvaliti učiteljicama koje su predano uložile ne svoj rad, nego svoje slobodno vrijeme. Pa evo, pozdrav Jasminu Kočić i Jasnu Kočić. Državni projekt, program koji će biti
implementiran u sve škole Hrvatske besplatno. A da bi to se dobro napravilo kvalitetno, upravo Jasna Boroš i Ivančica Boroš su bila ona stručna podrška i savjet i izvan svojeg vremena u tom jednom europskom projektu u kojem smo i mi dobili korist u vidu nove opreme, a oni su zapravo bitno uložili svoje slobodno vrijeme. Dakle, naša škola je sagradila uvjete da sve škole u Hrvatskoj imaju besplatni softver za poslovanje. Vjerujem, djelomično već u 19 mjeseca da će se prijeći na taj sustav. Jedan veliko čestitam. Gore stoji u naslov, mada ga možda ne vidite dobro iščitati, a piše jedna lijepa riječ iza koje puno toga velikog i plemenitog stoji, skriveno i jasno, kad kaže dobro činiti. Evo, prije, posle sat i pol vremena, gospodin Nenad Bakić, koji je žalio želi doći u školu, je ukazao gdje se rješavaju neke važne stvari u kojima ćete vjerojatno već možda večeras čuti u medijima. Međutim, osobite mi radost, da su ovdje s nama spomenuta gospođa Branka Resler. Branka, dođite se tu. Da su ovdje s nama Josip Pepelja i Josip Galinci. Vidio sam da tu mogu. Dođite i vi bliže. Jedan veliki pjesnik na pravi. Dakle, ovo je, kao
kak je vrlo zapravo vrijeme hirovito ovih dana, pa mi smo razmišljali da bi kišobranu trebalo biti crveni ili plavi, pa kad gledate konotaciju crvene boje i plave boje, pa kad sve to skupa zmiješate da dobijete nekakvu skladnu, lijepu, zagorsku, zelenu boju, za vas, Branko, čak da se činite ono pase, to paše, i za vaše kolegice. Lijepa to izmine. Svi oni koji su prolazili ovih dana pre škole u Rebrovica, vidjeli su jednu učionicu zbaljne, male i velike knjive, a to je samo dio onoga što je gospodin Jože Galinic napravio, dakle našli zajedno nešto par excellence za ovu školu, i ono gospodin ću organizira veliki pjesak zapravo. Vas ste bili našu učionicu u Oblaku, pa i ove krizine na kojima djeca tako radosno sjede. Ne bi vjerovali koliko se zapravo malo koštalo, a malo je koštalo zato jer smo sve odradili, što opet krivo govorili. Mi smo sve odradili svojim rukama. Oni su to sve odradili svojim rukama, osmislili svojom pameću. Drage, Draž i njihov, Bože mogu reći, Jože Galicija, Jože, ja radim pjesme gdje. Priječe malo na ovu stranu, evo ova krasna dama. Da, viš, to je interesantno. Sad se sjećam, možda sam čak nešto i krivo rekao, kad smo počeli raditi u glavnoj škole u Rebrovici ovdje, onda je ona rekla, nas je malo sram. I muž i ja smo obrtniki, a još niš nismo pomogli školi. Dakle, oni su došli, ovaj studio radijski gore, PC i učenički, i mnoge druge stvari, da ne govorim sad na brad, jedna velika zahvala u slobitelji Ljube, Kristini, poduzetnici i njezinom suprugu Željku koji je dirate na terenu. Hvala vam lijepo. Dakle, ja vjerujem za njezinom Ljube, jer sam sad uznovim, a još je kreditim da taj zadatak obavlja. Pa vjerujem da će s radošću to obaviti, da na ove krasne, lijepe mlade dame, ja moram reći umjetnice, što možda jeste i niste znali, koja nam je dala vrijedne likovne artefakte u staroj školi dolje, ali i u ovoj učionici Oblaku, koja je radila noćima, pa često zapravo za područje. Da ne dugim dalje, Talija Julija, hvala lijepo. Dakle, što da kažem, ovaj gospodin, zapravo baš vas skupaj skema, imate nešto dobro u jednu, još tu treba biti Ivica Pavle, su ono, čovjek zove, kad ne znaš što bi, kud bi, kamo bi, kako bi, onda obično zove njegov broj. I za razliku od drugih, koji ne znaju moj broj pa se više ne javljaju, oni još uvijek se javlja, uvijek je spreman pomoć u ostalo i sad je prvo radio jedan veliki posao, da svake godine tog posla bila jako puno. Velika hvala i zahvala za gospodinu Damiru Staničevski. Naša Mihaela, kažem naša učenica je ovdje zamjena ravnateljice srednje škole Bedekovčina koja je službeno odsutna na putu stavno u Zagrebu jer ima dogovorene aktivnosti već davno prije. Bio sad da i ona prenese našu zahvalu za sve ono što je srednja škola. I učenici koji su i naši učenici u srednjoj školi participirala u ovim razredima koje smo imali na školskom vrtu, u učionici u Oblaku i u okolišnjoj školi. Pa evo, Mihaela, ti ćeš prenijeti našu zahvalu na direktoru. Obično izbjegava doći vlasnik, vodnice namještaja, čovjek Brega. Ona sve od osnovu gleda se tiče perspektive. Boro Tadić koji je mnoge stvari odradio, evo, o nekih stvarima nemamo vremena pričati, a
ali uvijek tu za pomoć, a posebno mi se dojmelo nakon svega onog što trenirali u vidu stolova i u vidu akcije, u vidu ugošćavanja, kad su mi naši učenici, peti razred, jel tako? Jel peti razred? Ko je bio u gradinu prošli tjedan, pretprošli tjedan? Peti razred. Peti razred, kad je ovaj gospodin njih ugostio, kada su došli ono maltene delegacija iz inozemstva. I počastio sve njih tako da su odmah veselo došli reći, bilo nam je lijepo svesno lice, počastio nam je da barem još jedan put smijem reći pedekoći. To mi je ostalo pa, evo ga. Ja bih, evo, nije planirano, ali ako se neko hoće obratiti, nikako ne razgovarati. Imat ćemo prilike poslije, još jedna velika zahvala, evo, i zahvaljujem se, preporučam se u budući. Da, i nekako je red da završimo s učenicima. I nisu to baš obični učenici. Ne znam da li ste primijetili, vjerujem da neki jeste smo razgovarali o tome. Obično, kad učenici dolaze u školu, naši dolaze zbog prijevoza dosta rano. Neki put čak 45 minuta nego prije nego počne sat, pogotovo minuta. I onda tako, nekako šeću, sud, tamo, lijevo, desno. A ovi učenici osmih razreda, osmog A i osmog B su bili pozitivni. Moram reći da ste me kupili, znate čime? Time što ste praktički svako jutro, kad ste imali jutro nastavu, riječi kad ste imali popodne, sjeli se tam, razgovarali, pričali, otvarali knjige i učili. Znam da je neobično sad hvaliti učenike što uče, ali oni su doista živjeli za ovu školu na način da su tražili znanje, normalno zbog ocjena, ali ne zato da bi te ocjene bile poklonjene, nego je ležao odgovor u znanju koje su prikupili u svakom slobodnom trenutku. Vjerujem da je to njihova individualna osobina, ali krasila ih i zajednički. A isto tako vjerujem da je tu i rad svih učitelja uključena, posebno naravno i njihovih razreda. Gospodina Srećka Pavlovića i gospođe Željke Meštrović-Kuna. Pa evo, dragi učenice, prvog do sedmog razreda, ja bih molio s vaše da se ustanete, a vi ih nagradite jednim toplim pljeskom. Natjecanja, te smotrite izložbe, onda smo došli do fascinantnog broja da su oni svigdje prisutni. I ne samo da su svugdje prisutni, nego neki od njih čak, kao što su Domenika Valja, Magdalena Čebović, Valentina Kubetjak, Ivan Škrtac i tako dalje. 4, 5 natjecanja smotra izložbe i vjerojatno ćete biti zadovoljni kad danas svojim voditeljima doneste osim dobrih ocjena koje ćete dobiti svjedočbom i hrpu pohvalnica. Pa evo, redom bih prozivao i neka nam dođu ovdje na pozornicu. Domenika Valja! Tamo, ali oni zaslužuju ovaj dio pljeska koji su putili njima. Oni su samo možda imali bolje uvjete da osim redovno svog školskog programa sudjeluju i brojni izvan nastavnika školskog aktivnosti.
Dakle, dragi osmaši, ne čuješ mi? Hvala vam za ovo što sam već naveo, ali ja bih htio da vam ovaj opraštaj ne bude točka, nego kao na početku prijatelj dvotočka. Ovo je temelj, a vi dalje gradite, budite ponosni na ono što ste učinili, ali vas to neka ne zanima. Veliki je posao kod Baba, samo tako dalje. Hvala vam lijepo, svako vam dobro, koliko smo živi. Ovo ste mi tu. Da posebno odlukom učiteljskog vijeća, donešeno prije par sati, nagradimo i zahvalimo onima koji su svih 8 razreda prošli odlični ispit. Nije ih puno, svega 5, to je dokaz da mi ne poklanjamo ocu. A imam sjajan takvih dokaz, evo danas mi je lijepa ovo naša kuharica, primačica. Polako nam dolaze ocjene učenika iz srednje škole. Dakle, naši odlikaši su odlikaši u srednjoj školi. Oni koji su vrlo dobri ovdje nastavljaju s takvim uspjehom u srednjoj školi. Često naši učenici generacije i oni koji dobivaju nagrade ravnatelja, to isto dobivaju u srednjoj školi. Znači da se dobro radi. A oni koji su radili malo bolje od drugih kroz svih 8 godina su Magdalena Čehović, Bruno Hakar, Kada Vuković, Tamara Groš i Lovre Jambrek, vi ih štenu bolje više. Da neko od onih koji su posebno nagrađeni se obrati i svima nama
dakle ne samo učiteljskom vijeću, svojim kolegicama, kolegama iz rata i škole, nego i našim gostima. Pa ko će to preuzeti mikrofon i obaviti po častu pravdu? Ne mojte se pogledati u Jedine kao ću ja zahvaliti svakom učitelju posebne, kad ste nas učili ove osnovne i veliki ste temelj za daljnje obrazovanje i bile nam super, jer da ste se morali puno učiti i te nama bile one preglave, ali te jako dobre i stvarno smo zahvalna, stekla sam puno prijateljstva i to mi je super bez povsu i pa hvala Bog te da tražim od. Školski autobus. Volim bi s vama podijeliti još par misli o kojima sam zbilja zajedno s vama bar nekim odnosno mogu zamišljao. Kako zapravo na kraju godine reći i stisnuti sve ono dobro što se događa u toku jedne školske godine. Lako je mjeriti uspjehe na natjecanjima, smotrama, izložbama kada su oni valorizirani kroz neka mjesta. Kao što je riječ kod učenika kroz neke oce. Međutim, u ovom trenutku htio bih reći hvala svim djelatnicima, svim učenicima i svima vama, dragi roditelji i prijatelji, na suradnji u područjima koje se ne mogu mjeriti. Jer kako se recimo, na primjer, mjeriti u razvoju poduzetničkih kompetencija kada mi udaramo novim putevima i stazama kojima drugi do sad nisu prošli. Dakle, naša škola stvara jedan sustav koji će biti apliciran u sve učeničke zadruge u osnovnim i srednjim školama kroz aplikacije poslovanja nastavu naše škole. Ili kako mjeriti 30 ili nešto više emisija među ovim gostima koje ste slušali? Bili su i Goran Milić, bili su i Milan Bandić i mnogi drugi koje niste imali prilike čuti, a naši su ih novinari snimili i objekovječili u emisijama koje idu na radio Srce Zagorja 24 sata dnevno. Svaki puni sat idu vijesti i još posebne emisije koje se ponovno reemitiraju kroz lokalne radio postaje. Ili kako se mjeriti primjerice u televizijskim uracima nastave u našem studiju Radio televizije Srce Zagorje učionici u Oblaku, kad u ovom trenutku u Hrvatskoj ne postoji takva jedna škola koja bi imala svoj internetski školski teniski. Ili kako se mjeriti sa jednom učionicom koja se nalazi usred šume, koja ima mjesta za 40 učenika i učitelja, u kojoj se razvija jedna escape, forest, kategorija, tehnologija, učenja, koja jednostavno nema sličan primjer, ne samo u Hrvatskoj, nego u Europi. Dakle, mnogo smo eksperimentirali, mnogo smo pokušavali. Da ne govorimo o trijadama, gdje posebno uključujemo i zahvaljujemo stručnim suradnicima koje ulaze intenzivno u razredne odjele da bi pojačano radili individualno sa svakim učenikom i frontalno od strane učiteljice sa cijelim razredom. To je ona krasota, to je ona razlika posebnost ove škole koja kreće putevima kojima do sad drugi nisu išli. I neki put ćemo biti zadovoljni i radosni jer smo uspjeli, ali neki put ćemo i posustati, posumnjati, prigovarati, pa da ne velim i mrgati zašto to nama treba, put to ide.
A razlog toga je, između ostalog i činjenicu, da smo u proteklih nekoliko godina doista u projektima potpuno osvetili našu školu. Sad ću vam prvi put reći, oni koji su bili u školskom odboru, prethodnom sazivu to znaju. U petogodišnjem strateškom planu su zacrtane stvari koje se trebale realizirati od 2016. do 2020. godine, a mi smo već u veljači ove godine, dakle u veljači ove godine neki znali da je zapravo taj petogodišnji strateški plan ostvaren. Mi smo napravili ono što smo planirali raditi još 2 godine. I to stvarno zaslužuje predsjednika sve one koje su nam govorili. Znate da smo išli u eksperimentalni program škole za život. Strahovito će nas to opteretiti. Biti će doista puno propitivanja. Zašto? Kako? Na koji način? Da li nam je to trebalo? Ko će nam to platiti? Niko nam to neće platiti. A mi znamo da ćemo raditi i više nego što se od nas očekuje, jer smo prije svega posvećeni našim učenicima. I ponekad mi se čini da je više nama stalo do naših učenika, nemojte mi to zamjeriti, nego nekim od roditelja. Ali isto tako, da je više nama stalo do ovog kraja, do ovog Brestovca, Orebovičkog, do Orebovice, do Matica, do Luga, do Graba, do Zadarca, do Belovara, Zlatarskog, ja volim ta naša sela, čini nam se ponekad da je to više nama stalo nego jedinicama lokalne i regionalne samouprave. Opet zahvaljujući našim partnerima. Pa evo, u toj suradnji, u toj dobroj vjeri, u toj dobroj nakladi, svima vam zahvaljujem više tako da suradnju i pozivam vas da kad ima kakvih problema i nedoumica, da se pozovemo na tu suradnju i želimo da zajednički radimo, jer samo zajednički će nisti. Dvije stvari su nam jako važne. To je strast. Mi još uvijek imamo strast da tražimo, prepitujemo, radimo i ono što se od nas ne očekuje. I to je profesionalnost. Da čuvamo i da se posvećujemo svakom djetetu i onima s posebnim potrebama ili potrebama da lovi ili da lovi i onaj koji ima poteškoće. Uostalo, stoga zahvaljujem na trenutku našim partnerima koji su ovdje prisutni, a riječ predaje zameniku načelnika općine gospodinu Janu Kopusu. Zameniku za sudu. Poštovani učenice i učenici, poštovana ravnateljice, suradnici i partnerima, ravnatelji u osnovnoj školi ravnateljice vrtića i odgojnog zavoda, poštovani liječniče, dragi roditelji, čast mi je da večeras i danas mogu pozdraviti u Janošinu rektorčina, načelnika gospodina Branka Vlana iz koje osobno ide. Pogotovo se veselim i radujem da mogu izreći ove riječi, pohvale i radost podijeliti sa vama, da ste vi kao škola nadmašili izvrstu koju ljudi postižu, vi ste iznad te izvrstnosti, iznad prosječnih škola i danas, kada sam se prolazi ovdje opustnicu, da su 172 škole izabrane, a među njima i vić, za novu uniformu. Želim vam puno uspjeha u radu s vama u budućoj školskoj godini koji se rečeno završava. Sam kolovo zakončen u drugom mjesecu, a vama direktor i roditeljima želim ugodne školske praznike, dječje praznike, provedite u radosti, veselju, ljubav svoje roditelja, ljubav, radost i novčar doma su vaše najveće godine. Kupe mi vode daleko i odvešće vas sigurno dalje u špic koje mi nismo tada zavljeno. A mi kao jedinica lokalne samouprave borit ćemo se za novu području i izgradimo što kvalitetnije uvjete života i rada za svakog našeg stanovnika, za svako naše dijete i za svaku najstariju. Hvala lijepa. Sve bi zapravo mogli završiti ovu svečanost dozvole dana škole. Zahvaljujem vam svima na dolasku. Naše dragi goste, prijatelje, učitelje, kolegice i kolege, pozivam da se uputimo prema holu škole. A vama, draga djeca, želim ugodne i radosne praznike. Vlade, skoro pred vama. Osobito u radosti da niko ove godine nema nijednu zaključenu jedinicu. Čestitamo!